Ali ja nisam fire, ja vam nemam čim ništa. Komo politiku prije svega. Središnja informativna emisija. Prvi na mjestu događaja. Uvijek u centru zbivanja. Soundset danas. Jednu stvar znam manje više što sam znao prije dvije godine, znam i danas. Gospodin, laži. Pupovac na ljutio Šeksa poručujući mu trebate ići u mirovinu. Ostojić najavio završetak štrajka u bolnicama iduće srijede. Čiliću smanjena kazna može igrati već sutra. Dobar vam dan, ja sam Davor Endulić, a vi slušate Soundset danas. Saborska većina danas uz potporu HDSSB-a donijela odluku da se pristupi promjenama Ustava na temelju prijedloga 46 zastupnika SDP-a, koji traže da se Ustavom propiše nezastarijevanje kaznenih djela teškog ubojstva počinjenog iz političkih pobuda. No kao što je to dobri stari saborski običaj, ni ovoga puta to nije moglo proći bez povišenih tonova. HDZ-ov Vladimir Šeks poručuje kako za glasovanje o promjenama Ustava nije bilo poslovničkih uvjeta, budući da Odbor za Ustav nije utvrdio prijedlog odluke, nego samo mišljenje u inicijativi SDP-a da se u Ustav unese nezastarijevanje teških ubojstava. Na tomu je SDSS-ov zastupnik Milorad Pupovac poručio da bi trebao otići u mirovinu jer je počeo zaboravljati što je radio prije dva dana, te da više nije dovoljno koncentriran za praćenje rasprava u kojima i sam sudjeluje. Kad počnem zaboravljati što sam činio i kad uočim prije dva dana recimo, ili kad zapazim da nedovoljno pažljivo mogu pratiti rasprave u kojima sudjelujem, ja ću onda odlučiti da idem u mirovinu. Uvredljivo takvo jedno ponašanje, kolega Pupovac. Vama će se to... Kolega Šeks, molim vas, isteklo vam je vrijeme, sve ste rekli. Kolega Šeks, uvredama i klevetama. Poštovani zastupniče Vladimir Šeks. Predsjednik Sabora Josip Leko izjavio je da u Pupovčevim riječima nije prepoznao diskriminaciju, ali ako je to tako, zaslužuje opomenu. Ja se nisam prepoznao ni u jednoj rečenici poštovanog zastupnika. HDZ-ovci su nakon toga napustili sabornicu, a većina je izglasala odluku da se pristupi ustavnim promjenama. Prije toga Sabor je jednoglasno potvrdio odluku Mandatno-imunitetnog povjerenstva o skidanju imuniteta vukovarskom gradonačelniku i saborskom zastupniku SDP-a Željku Sabi, koji je i sam, kao što je najavio, dignuo ruku za tu odluku. Mislim da sam po nečemu da će biti zabilježen u hrvatskom pravosuđu. Mnogi ljudi se pitaju kako na osnovu kaznenog djela koje je počinjeno podiže se optužnica protiv nekoga zbog počinjenog kaznenog djela. Kao što je poznato, tajno se zabranjeno snimanje. U ovom trenutku jednostavno na osnovu toga optužnica je podignuta protiv mene. Podsjetimo, tijekom ljeta procurio je transkript razgovora u kojem Sabo vijećnici HDZ-a Mariji Budimir navodno nudi sve što poželi u zamjenu za njezin mandat koji bi mu omogućio formiranje gradskog vijeća Vukovara. Soundset danas. Direktor nuklearne elektrane Krško Stane Rožman potvrdio je da je za vrijeme redovitog remonta nuklearke otkriveno oštećenje na tri gorive šipke, zbog kojeg će remont trajati još mjesec dana. Podsjetimo, jedna šipka duga 45 cm zbog vibracija je pala na dno reaktorskog bazena s vodom za hlađenje. Međunarodni stručnjaci trebaju utvrditi kako se to dogodilo, te procijeniti je li ugrožen nastavak rada elektrane. Nakon što ga danima sindikalac Mijaz Stanić optužuje kao najodgovornijeg za izvlačenje novca iz hrvatskih autocesta, bivši ministar prometa i gradonačelnik Zadra Božidar Kalmeta poručuje kako mu je dojadilo da ga Stanić već tjednima i mjesecima blati po medijima bez jednog argumenta. Dosta mi je tog lika koji već mjesecima uvatio se, ne znam, mene ko pijan plot. Zašto, ne znam. Njemu smeta što su video nadzori stavljeni u naplatne kućice, znate, to njemu smeta. Podiću tužbu, pa neka onda gospodin dokazuje te svoje objede tamo gdje će to morati i argumentirati. Nije se dugo čekalo na Stanićev odgovor. Evo što izjavio za HRT. Nažalost, na Kalmetinu žalost, u ovim daljnjim događanjima mislim da se ta moralnost i vertikalnost moja, pa ni ničija druga, neće dokazivati, nego zapravo dokazivat će se ono što su oni radili. Predsjednik Hrvatske gospodarske komore Nadan Vidošević u Dubrovniku je prokomentirao uhićenja čelnih ljudi nekih većih javnih poduzeća, od kojih su neka i članovi komore. Nije želio komentirati stanje u HGK i svoju eventualnu ostavku. Žao mi je to čuti, ali jedino što mogu željeti koji svi mi da istraga pokaže do kraja kako stvari stoje. Nikome nije u interesu nepostojanje reda u ovoj zemlji. Prema tome,
pa pogotovo poslovnoj zajednici. Poslovna zajednica više od koja želi stabilnost, predvidljivost. Dakle, žao mi je čuti to, ali se na neki način nadam da ćemo iz svega ovoga izići jači, bolji, bolje organizirani, sposobni za natjecati se na tržištima, evo, zahtjevnih zemalja, konkurenata kao što su Evropska unija ili ne znam ko dalje. A ministar obrta Gordan Maras ni danas nije zaobišao Nadana Vidoševića i lopovluk u Hrvatskoj gospodarskoj komori. Ako se sve ovo pokaže da je istina, mnogo ima indicija da je svega tu bilo, to je sramotno da se tako koristio, odnosno izvlačio poduzetnički novac u vremenima krize, i dijelim ogorčenje svih poduzetnika što se to desilo. Naravno da će državne institucije napraviti što treba, ali ono u budućnosti što treba napraviti država, to je redefinirati i poziciju komore i izmjenu zakona o gospodarskoj komori. Jedna osoba ozlijeđena u eksploziji plinske boce koja je jutros oko 8 sati uništila cijeli stan na zadnjem katu stambene zgrade u Karlovačkoj četvrti Banija, a zbog opasnosti od urušavanja evakuirano je 40 ljudi. Ozlijeđena je 81-godišnja starica, a ostali stanari otišli su kod prijatelja i rodbine, a neke zbrinu i Crveni križ. Gospođa Barbara nalazila se u stanu ispod i ležala je na krevetu. Evo što je izjavila za HRT. Ništa, i na dan po sam čula dum. I kad sam se skočila, vidim šta je, nisam se znala sabrat, kuda ću, kamo ću, sve vrata izbi. To prozor, sve, plafon. Izletila sam vani, već su došli i vatrogasci. Uglavnom, sretna sam sam kad sam izvukla živu glavu. To je najbitnije. Soundset danas. Ministar Ostojić pustio u rad najsuvremeniji uređaj za razbijanje kamenca koji će raditi u principu udarnih valova. Uvjereni smo međutim kako bi Ostojić da može taj uređaj najradije iskoristio za razbijanje štrajka liječnika. Naime, ministar nije mogao skriti izraz napora na licu kada su ga novinari upitali u kojoj fazi štrajk liječnika. Doktore, spasi me, molim te. Broj liste čekanja u nekim bolnicama se povećao za više od 20%, pa je i to razlog da štrajk završi što prije, poručio je štrajkašima ministar Rajko Ostojić. Štrajk je već trebao završiti jer su svi zakonski uvjeti za prekid štrajka davno ispunjeni, to morate pitati ovoga predsjednika Hrvatskog liječničkog sindikata. A pregovori, ja mislim da će to biti gotovo do srijede. To sam čak uvjeren. Puno draža tema ministru je bila puštanje u rad u bolnici Dubrava 7 milijuna kuna vrijedan uređaj za razbijanje bubrežnih kamenaca na principu udarnih valova, čime se isključuju potreba za operacijom te dugi oporavci pacijenata. Dakle, fascinantne su i slike, velika tri bubrežna kamenca koje nakon tretmana od sat vremena se pretvore u cijeli niz malih kamenčića. Na drugoj strani grada, Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje osigurao je novac za stažiranje doktora medicine, kojima će pripravnički staž umjesto 12 mjeseci trajati samo 5. Ravnatelj HZZO-a Siniša Varga. Danas je donesena odluka da se u narednom razdoblju financira pripravnički staž za 503 doktora medicine, za što je izdvojeno 14,3 milijuna kuna. Zamoljen da komentira prijedlog ministarstva da se studentima starima od 26 godina ukine besplatno zdravstveno osiguranje, Varga nam je odgovorio da HZZO ne komentira zakone ministarstva, već ih provodi. Soundset danas. Na 6. danima turizma u Zadru predstavljen je nacrt strateškog marketinškog plana turizma Hrvatske. Cilj je našu zemlju dići na razinu 20 najkonkurentnijih turističkih zemalja, a osim po suncu i moru, prepoznatljivi smo i po Dubrovniku, ali i glavnom gradu Zagrebu. To će biti taj dan, to će biti taj dan. 4,5 milijuna kuna je težak strateški marketinški plan turizma Hrvatske, a unutar njega je provedeno istraživanje koje je pokazalo ono što već i ptice na grani znaju. Ono po čemu smo najprepoznatljiviji i što je osnovna asocijacija turistima i potencijalnim turistima koji biraju Hrvatsku kao svoju odmorišnu destinaciju je sunce i more. 38% ispitanika definiralo je Dubrovnik kao najpoznatije hrvatsko turističko odredište. Potom slijedi Split, potom Istra i potom Dalmacija i grad Zagreb. Istaknula je direktorica turističke zajednice Meri Matešić. Istraživanje je provedeno na više od 10.000 osoba starijih od 18 godina. Visoke platežne moći u velikim gradovima Austrije, Njemačke, Velike Britanije, Francuske, Italije, Norveške, Poljske, Švedske i Rusije. Ulazak u 20 vodećih svjetskih turističkih destinacija prema kriteriju konkurentnosti. To podrazumijeva poboljšanje strukture i kvalitete smještaja, nova radna mjesta, nove investicije, veću turističku potrošnju. Prema online istraživanju, turistički
turisti pri odlasku na putovanje traže na prvom mjestu odmor i opuštanje, zatim istraživanje te bijeg od svakodnevice, no smetaju im loše vrijeme i visoke cijene. Dakle, na dvije stvari možemo utjecati, to su cijene i sadržaj. Na loše vrijeme ne možemo utjecati. Strateški marketinški plan turizma Hrvatske od 2014. do 2020. bit će gotov do kraja godine, a treba ujedno dati odgovor kako iskoristiti EU fondove koji će biti usmjereni na razvoj turizma u nerazvijenim područjima Hrvatske, a krajnji cilj je dobiti gosta koji se vraća u Hrvatsku i promovira je u svojoj zemlji kao dobru destinaciju. Sunset danas. Dinamo je došao do prvoga boda u Europskoj ligi dok je Rijeka poražena u Lyonu, iako je mogla i bolje proći, a dobro je prošao i Marin Čilić kojemu je smanjena kazna zbog uzimanja nedozvoljenih preparata. Bolji dojam od ostvarenih rezultata. Tako bi mogli sažeti sinoćnje nastupe Rijeke i Dinamo u Europskoj nogometnoj ligi. Rijeka je poražena 1-0 u Lyonu. Trener Matija Škek je rekao da su se puno potrošili, a da se kući vraćaju bez pljena. Mislim da je Lyon na kraju ipak zasluženo pobjedio. Taman tolika je razlika. U nekim momentima moram biti zadovoljan kako su igrali. Opet se vidi da još jedni imaju probleme šaltati iz naše lige, iz Hrvatske lige u Europu, gdje se traži agresivnost, gdje se traži striknu pokrivanje i dosta naivno smo taj gol primili. Dinamo je pak došao do prvog boda u Europskoj ligi. Nagrađeni su protiv nizozemskog PSV-a kojem su se dobro oduprijeli na Maksimiru. Završilo je 0-0, ali mogli su modri i do slavlja. Josip Šimunić. I bilo je jako puno posljednje stvari. Pristup je bio odličan i ja mislim da tako, ako igramo svaki put, da ćemo puno uspješni biti. Momčad je vodio trojac Zoran Mamić, Igor Cvitanović i Damir Krznar. Aktualni sportski direktor i VD trenera Zoran Mamić poručio je kako bi mogao ostati na toj funkciji i nakon zimske stanke, iako zbog takvog raspleta ne bi bio presretan. Inače, Europska liga nastavlja se uzvratima jučer odigranih susreta, pa tako 7. studenog Rijeka na Kantridi dočekuje Lyon, a Dinamo gostuje u Eindhovenu. Hrvatskom tenisaču Marinu Čiliću arbitražni sud za sport djelomično je prihvatio žalbu na odluku neovisnog antidopinškog tijela Međunarodnog teniskog saveza. Kazna je Čiliću tako smanjena s 9 na 4 mjeseca i mladi Međugorac može zaigrati već od sutra. Ipak Čilićev povratak očekuje se na Mastersu u Parizu koji počinje u ponedjeljak. Kako je najavljeno, tamo će progovoriti o suspenziji i svemu što ga je snašlo u posljednje vrijeme. I sutra će nam biti sunčano, te dalje iznad prosječno toplo. Ujutro u unutrašnjosti te na sjevernom Jadranu ponegdje kratkotrajna magla. Tijekom dana uz povremeno više oblaka, uglavnom na riječkom području, može pasti i vrlo malo kiše. Jutarnja temperatura do 14, na Jadranu između 14 i 18, a najviša dnevna od 20 do 25 stupnjeva. Sunset danas. Sound se danas realizirao Alen Završki, novinari Željka Šaponja, Aleksandar Ajdarić i Marko Štefelić. Emisiju vodio i uredio Davor Endulić. Snimku poslušajte na podcastu našeg weba soundset.hr. Slušali ste Sound se danas. Sound se danas.